Gradi nova tvornica čaja, najveća u ovom dijelu Europe. Talijansko-hrvatsko ulaganje vrijedno je oko 4 milijuna eura, a 50% dolazi iz europskih fondova. Nakon završetka investicije, godišnja proizvodnja čaja u Hrvatskoj, koja iznosi 10 milijuna kutija, udvostručit će se. Pola od toga završit će u izvozu. Povoljna cijena od pola kune po četvornom metru u poduzetničkoj zoni u Kladarama i velike površine pod ljekovitim biljem u ovom dijelu Podravine bile su magnet za ulagače. Ako je jedna parcela od 3000 kvadrata, to znači preračunato da vi zapravo za 1500 kuna dobijete 3000 kvadrata zemljišta. Ali to nije sve. Općina vas još časti sa 30 kW struje, a to je preračunato 50.000 kuna. Kapaciteti u sadašnjoj tvornici u Pitomači ne omogućuju znatnije povećanje prerade ljekovitog bilja i proizvodnje čajeva, a potražnja je sve veća, posebice na stranom tržištu. Baš to je presudilo da se u posao uključi i dugogodišnji talijanski kupac Everton, koji već ima razgranatu trgovačku mrežu po cijelome svijetu. Odlučili smo ovdje investirati jer od prije kupujemo ljekovito bilje s ovog područja koje je poznato posebno po uzgoju kamilice, a mi smo veliki kupci kamilice. Stoga smo odlučili doći ovamo gdje ona raste i izravno sudjelovati. Najveći domaći proizvođač, otkupljivač i prerađivač kamilice, ali i drugog ljekovitog bilja, narastao je iz obiteljskog posla u tvrtku s oko 130 zaposlenih, a nova tvornica otvorit će i nova tržišta. Isto tako odnosi se investicija na nabavku 2 nove linije koje će nam podići kapacitet za nekih 30-35% i naravno da će to i generirati nova radna mjesta. Izvozimo na sve kontinente, jedno, ne znam, ove godine od novih tržišta interesantnih možda za šire mase, da smo otvorili recimo tržište Tanzanije. Očekuje se da će se povećati broj kooperanata, proizvođača kamilice, koja je zbog svoje čistoće i eteričnih ulja postala tražena u svijetu.